Pozdrav svima! Ja sam Nataša Srdoć, predsjednica International Leaders Summita i prijašnjeg Adriatic instituta za javnu politiku, a čije aktivnosti sada možete pratiti pod okriljem ALS-a sa sjedištem u SAD-u. Danas ću započeti analizu s gradom Rijeka, koji nažalost služi kao ogledni primjer nazadovanja građana zbog nepoštenih, nesposobnih i neodgovornih osoba u odjelima grada Rijeke. Tokom 30 godina, od 1991. do 2021. godine, Rijeka je izgubila više od 59.000 stanovnika. Tokom ovih godina Rijekom vladaju dva gradonačelnika, Slavko Linić i Vojko Obersnel. Njihov sadašnji nasljednik je Marko Filipović. Više od 30 godina trgovine utjecajem, nezakonitog pogodovanja i zlouporabe položaja i ovlasti do sada je prošlo nekažnjeno. Na ovim fotografijama koje se mogu naći na internetu i društvenim mrežama vidljivi su bliski kontakti gradonačelnika Slavka Linića i Vojka Obersnela s riječkim tajkunima koji se obogaćuju u sprezi s gradonačelnicima i čelnicima gradskih odjela, a na štetu poreznih obveznika i građana Rijeke. Utjecaj Slavka Linića proteže se iz Rijeke na čitavu Hrvatsku, a na štetu poreznih obveznika i građana Hrvatske. USKOK odbacuje kaznene prijave, odbija istraživati sustavnu korupciju, te se odredbe Hrvatskog kaznenog zakona, zlouporabe položaja i ovlasti, nezakonitog pogodovanja i trgovanja utjecajem ne provode. Posljednje izvješće Državnog ureda za reviziju poslovanja grada Rijeke objavljeno je 2018. godine i ono je dalo uvjetno mišljenje, što znači da grad Rijeka, odnosno gradske vlasti, nisu dobile prolaznu ocjenu za svoje financijsko poslovanje. I dok nekažnjavanje potiče počinitelje na nastavak kaznenih djela, i dalje ćemo gledati kako mladi napuštaju Rijeku i Hrvatsku, dok se sustav zdravstva i mirovinski sustav urušavaju. Pozivam vas da podijelite ovaj video s vašim društvenim mrežama. Vjerujem da ćemo zajedno uspjeti u kažnjavanju i suzbijanju korupcije te ostanka mladih ljudi u Hrvatskoj. Hvala vam. Vidimo se uskoro.